U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svaga i dana nas i opusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Bože, blagoslovi ove ljude koji su se ovdje sakupili. Bože, blagoslovi ovu dan i sve one koji su je pripremili. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Thank you.
Dragi gosti i dragi prijatelji, u ime svih vas želim pozdraviti mladomisnika, čestitati mladomisničko slavlje našem mladomisniku, njegovim roditeljima, bratu i sestri, bližoj i daljnoj rodbini. A sada dozvolite na samom početku da u ime mladomisnika, ujedno i svih vas, pozdravimo ovdje među nama visoke goste. U prvom redu želim pozdraviti našeg gradonačelnika, predsjednika općine, gospodina inženjera Ivu Margetu. Zatim želim na poseban način također pozdraviti predsjednika općinske vlade, pravnika Antu Krstičevića. Na treće mjesto stavljam i od srca pozdravljam, baš od sveg srca, želim pozdraviti čovjeka koji bdije nad nama, koji brine o našoj sigurnosti, koji izgara za nas. Neki dan, u stvari ovih dana, kad je bilo jako gusto, susreo sam se s njim u kriznom štabu i razgovaramo, ali primjećujem da je njegov pogled udaljen. Imao sam osjećaj i misli, ali nije. Kažem, što je gospodine zapovjedniče, zabrinuti ste. Moj doljubo, kako ne bi bio zabrinut, kad je u mojim rukama, u mojim odlukama, u mojim momcima i u mojoj obrani 23.000 ljudi naše općine. Od sveg srca pozdravljam našeg branitelja i zaštitnika, šefa policijske uspostave, vašeg župljanina, zapovjednika gospodina Petra Bezra. Prisutni su i predstavnici Zbora narodne garde koji imaju istu ulogu kao i naši policajci koji nas čuvaju. I zato od srca pozdravljam zapovjednika Zbora narodne garde gospodina Marinka Kuzmana. Također želim pozdraviti gospodina župnika do Stipana Barišića, sve svećenike, časne sestre i sve vas, poštovani prijatelji, cijenjeni dragi gosti. Ne bih želio zaboraviti ovdje da ovaj pozdrav ne bi bio dugačak. Pozdravio bi čovjeka koji je omiljen ovdje u ovoj zajednici. Ukoliko sam dobro informiran, hrvatskog književnika i pjesnika gospodina Vladimira Pavlovića. Da nema generacije koju on nije učio, a da ga ta generacija nije zavoljela. To je stvarno istina, to je pokazao i ovaj aplauz. Pa gospodina Kuzmana, također želim pozdraviti župnika iz Svila Jesenice i predstavnike župe Svila Jesenice, koji se ovdje nalazi 50, ne znam da li su s moje lijeve i desne strane, na čemu sa svojim župnikom Dom Jozeslavom Kremtićem. Inače, župa Svila Jesenice, župa gdje je naš Darko vršio svoj praktikum i smatram da se dobro pripremio.
I jasno želim pozdraviti svećmanove Guda, ovdje vokal i instrumentalni sastav Župa Pagalović i sve vas skupa. Sad malo odvodite kao govora, dobro pozdravljeni, dobro došli, lijepo sve sveća, njegova tijeka. Dragi mladomisliće, čestitam slavlje mlade vise tebi rodili cijeloj župi. Naglašavam i cijeloj zajednici jer je dosta prošlo od zadnje mlade vise na Bagalovićima. Da od Boga tvoja mlada misa probudi tvoje novo duhovno zvanje, posebno svećeničko, te ne budemo morali čekati dugo na novu mladu misu. Dok ti čestitam, žarko želim i molim za tebe da budeš svećenik po srcu Božijem, imaš za uzor divnog svećenika pokojnog Doradu Jerkovića. Uspomena na njega je sigurno još živa, nisu ga zaboravili u granicu, pa sigurno nisu i na Muri. Dao Bog da tvoj svećenički život bude blagoslov za tvoju obitelj, župu, na biskupiju i cijelu hrvatsku domovinu. Uz pozdrav svim prisutnima na biskupu metropolita, monsignor Ante Jurić. Budete li tako pljeskali, budući vas ruke zapoliti, bolje vi odustanite odmah. Za čovjeka koja nosim u srcu, koji mi je drago, koji mi je strašno drag i simpatičan, pa poslušajte njegovu rečenicu, kratko i jasno. Čestitam mladvističko slavlje, molim Boga, Majku Božju, za tvoju uspravnost u svećenskom životu. Nadbiskup u miru, doktor Frane Pranić. Dragi mladomisliće, ova nam čestitka dolazi sa juga Hrvatske. Dragi mladomisliće, srdačno ti čestitam sreću mlade mise sa željom da im se nauživaš sve do mnogo dana. Kad ćete gospodin, u što se nadamo, postaviti kao ovaj čovjek nepismen, na svoju ruku i tako dalje, pridružujem se sve tvoje rodine, prijatelja, suradnika, i svih tvojih prijatelja uzvanika iz lijepu čestitku. Tvoj biskup monsignor Ivo Hugić. Biskup Potoški. Evo i mladomisliku čestitke iz rektorata Visoke bogoslovne škole u Splitu, potpisani sa samim rektorom, dragi moj Darko, čestitam ti na velikom Božijem daru, čestitam tvojim roditeljima, rodini i čitavom mjestu. S vama se radujem i hvalim gospodina. Tvoja žrtva bila ugodna gospodinu, konačno u radosti i svijetlu uspjesloga. Tvoj rektor, dr. Josip Marković. U bogoslovnom odboru postoje ljudi koji se izuzetno brinu za svakog odjelnika, odnosno svakog bogoslova. To su duhovnici. A evo čestitke dakle duhovnika, radost i žar koji osjećaš ovih dana. Neka se prate cijeli svećenski život. Srdačne čestitke, tvoj duhovni Dometar Šolić.
Dragi domaći gospodine, da blagoslovim tvoje korake u oltaru i udjeli ti milost da mir i hrvatskom narodu radosno služiš. Tebi kojima i svim gostima od srca čestita tvoj vicerektor don Ante Matelja. Dragi Darko, prigodom tvojeg nadvišnog slavlja, tebi svim koji čestitam. Želim ti svaki Boži blagoslov, neka tvoje svećeništvo bude radosno služenje Hristu Gospodinu u našem narodu. Tvoj ravnatelj blagoslovilje je dr. Božo Bulac. Pošto Darko bio jedan od boljih studenata i bio je radost svojim profesorima, vidimo ovdje iz ovih prispjelih čestitki da su se mnogi profesori potrudili i družili se na ovaj način na Nadvisičkom savju. Evo jedne čestitke s naslovom Dragi Darko, tvoje Nadvisičko gesto govori o ljubavi po kojoj se prepoznavaju Hrista učenici. U duhu tog gesta je moja čestitka za tvoje slavne mlade misle. Bog te ljubi, uzvratio na ljubav za ljubav. Ljudi očekuju od tebe ljubav, budi veliko dušan u sebe danom ljubavi prema ljudima. Što više u tome uspiješ, time lakše ćeš u krvi prepoznat Hristova učenika. To će ujedno biti garancija tvoje sreće i opuštenja tvojeg svećenskog života. Uzistrenu čestnicu tebi tvojima, to ti od srca želi i za tebe moli tvoj subrat u svećeništu i tvoj profesor, dr. Marin Škarica. Do povijesti, dr. Slavko Kovačić, inače često puta smrtnu, ali dobar postava povijesti sa punim srcem ljubavi prema svojim studentima u putu je čestitku na dvistiku denar. Isusa danas pod tvojim rukama prinosi nebeskom ocu kao žrtveni dar za ljude u skladu s imenom koje nosiš, budi dar koji se dariva njemu i s njim ocu i ljudima svaki dan iznova spremno i radosno. U to ime čestita na dvističkoj slavlji pridružuje se tvojoj radosti dr. Slavko Kovačić. Stiže nam jedna čestitka iz vječnog grada, Rima, od naše sumještanina. Rukopis je jako nerazumljiv, izgleda da se radi o pametnom čovjeku. Pravi mladomistić. U duhu prisutam slavni mlade mise u Gospinoj crkvi, molim vječnog svećenika da te svojim blagoslovom prati na započetom putu, te tvoje svećeništvo poput onog pokojnog dorade koji nam svima može biti uzorom, bude na korist mnogima i na ponos svojima, našoj neretvi i cijeloj domovini Hrvatske. U Kristu odlaniti Don Fabijan Veraja. Mladu misliku već poteže za dva put i traži da prestane. Zato bilo dobro da pozovem Vis Župa Bagalović, ali da nas ne puno objavili, nek otvijaju samo tri pjesme. Thank you.
treba i ništa. Šta je ovo? A ja držim u ruci jedan papir vašeg dragom sumještanina koji živi jako daleko u dalekoj Australiji, a vjerujem da je sada ovdje s nama prisutan i svojim mislima i duhom i svojim srcem. Pa ako ste sposobni, ako počete poslušati ovu čestitku, dolazi iz Geelonga, napisan 25. lipnja ove godine. Cijenim je čak i tako. Svi smo danas presretni što si izabrao Božom pomoću i svojom snažnom voljom put služenja hrvatskom narodu. Poziv svećenici. Svi smo na tebe ponosni jer si došao posebno liženi putem služenja svom narodu. Svi ćemo biti uspjeli i pomagati tebi da ustraješ na tom častnom divnom služenju. Ovdje se ispuni tva draga mladenačka i evangelistička želja da se hrvatski narod međusobno voli, cijeni, pomaže, poštuje, peši, ohrabruje, na lijevu pristojno način opominje, sastaje i ljubavi u miru rastaje. Da se uvijek hrvatski narod rijekom hrvatskom jednom riječu rečeno ljubi. Da se ljudi svijeta vide da smo pravi, iskreni i ljudi i vjernici. Da volimo, ljubimo sve što je naše. Da uvijek volimo svoje. Divna želja kod srca. Najsretniji bih bio da sam i ja sada tu među vama, ali nije to bilo moguće. Zato, drage i časne uspomene, naš poštovani i cijeli pokojni, to Rade Jerković, iz vječnosti nas spaja i za nas se moli da ga budemo dostojni. Da, kao što je on časno živio i mama radio za naš hrvatski narod, tako isto i mi, dademo sve od sebe,
da budemo ne samo na korist duše i tjelesti u svom hrvatskom rodu, nego da svom ispačenom i na milijon načina povrijeđenom hrvatskom čovjeku i ženi budemo na biljku, na ponos, na čast, na radost, na okreku, na utjeku i na sreću. Da se hrvatskim jezim sama ponosi vrići, a da nevjerniku budemo na okolju na promjenu njegova zdrava života. Da se nikad naš hrvatski vjernik nas ne zasvijedi, nego da nas uvijek s radošću i s ponosom spominje. Tu su neke od mojih želja, a ostale moje želje koje će šapnuti u tvoje srce i u tvoju dušu dali na dovistice. Gospodin Bog i hrvatski narod koji je bio s tobom, velečasni Stjepan Gnječ. Poslušajmo što se iskretna Lisa i Svita poručuju. Dragi mladomisliće, hvala na pozivu za vašu mladu misu, iako nismo mogućnosti tjelesno prisustovati, u duhu ćemo se radovati zajedno s vama na taj veliki dan u vašem životu. Neka Isus bude trajni i nepresušivi izbor iz kojega će se crpsti snagu, svjetlost i ljubav, koji su vam potrebni u vašem pozivu kojega vam je Gospodin u svojoj ljubavi povjerio. Zajedno s Gospodinom putujte na krapavim stazama ovozemnog života, zajedno s njim planirajte zaljubljeni u njega i njegovu riječ života. Posvetite svoj život širenju kraljevstva, ljubavi po svojoj zemlji. Srdačno vam čestitaju i mole za vas u Isusu i Mariji odane. Sestre Clarisse iz Splita. Evo nam još naših sestara, dragi mladomističe, sretno mladomističko slavlje, želju da to lijepo što u sebi nosite, ostvarite ljubeć Isusa u braći ljubima. Čestitaju sestre iz nadbiskupije Splitsko-makarske iz Splita. Ljubav na Bogu i braći ljudima, bilo bi sretno i Bog te poživio. Dekan neretvanski župnik opuzena Don Vinko Sanader. Jedna od najjačih neretvanskih firmi, pa u ovom trenutku jedina koja dobro stoji u puti, nekolicina iz te firme čestitku, pa poslušajme. Dragi rad, od srca čestitamo tebi i tvoje obitelje, napose te želimo obilje Božje milosti i trajnosti na putu koji si izabrao. Roje Čamnović, Katica Cenka, Senka Čenić i drugo su sve potpisi, kolegice tvojeg oca iz Giganta Razvita. Eucharistijskom slavlju. Rada da se sjeća, prvo te pozdravlja srdačno čestita sestra Lidija. Evo još jedne časne sestre. Čestitka stiže iz Njemačke, dragi Darko. Prigodom vašeg svečanog dana, kad ćete pred cijelom župom posvjedočiti Krista, našu snagu, veliku ljubav njegovu, od srca vam čestita i molim Gospodina da vam da snage i ustrajnosti do kraja života ovih budnih dana. Želimo li je Bože blagoslova na Gospodnjoj njivi vaše djelatnosti. Uz pozdrav vama i vašim dragim roditeljima, sestra Fidelis Belonga. Dragi mladomisliće, radujem se zajedno s tobom i tvojim uzornicima.
Žao nam je što nismo tu, želimo da tvoja životna odluka bude prava prava i novo promišljanje kroz svećenički život. Iskreno čestite Rabote iz San Josea, Kalifornija, Tompeta Kupić i bogoslov Ante Jozić. Dragi radomislice, neka svi znaju da su učenici Isusa Krista i pravi sinovi svoje hrvatske domovine. Radomislićko slavlje čestita tebi obitelji žuti, slavnog neretvanskog kraja. U srdačne pozdrave, velečasni Vojnović i Sitna Donje. Žao mi je što mi bolest ne da da prisustvujem tvojoj radosti, ali veže se s tobom u duhu, duhu, tebi i roditeljima čestita kao i cijeloj župi Neretvanskoj krajini, bivši župnik Kopuzena, don Mate Kalev. Četite nam stiše od višeg rektora, odgojitelja našeg Darka. Slav smo dragi Darko, žetva je velika, a poslanika malo. Isus Krist je pozvao ovo internet, šaljete da budeš na vjestite njegove radosne svjetlosti. Radio se s tobom i tvojima, da se, što se spremno odazvao, ostani vjera do kraja. U četvrti pozdrav tvoj, dr. Nedjeljko Ante Ančić, Đuke Gurelina. U mojoj ulici za ovim set, četvrti još je jedna. Radio vas to zavljeno će, evo. Dragi na Lukuću Darko, u ovim vrućim danima, prevario se, danas je baš ugodno i dano, želim ti tada smo Božji početak tvoje svećanskog života, neka na poseban način prati Majka Božja, čestitam tebi i tvojima cijeloj zajednici, Dom Alojzije Bačević, župnik u Katedrali Svetog Petra u Splitu. A sada ti, gospodine dragi prijatelji, ja bih ovdje ispred sebe na ovu binu poslao put koji nosi nastav župa Hrvata, koji će onda predlama izvesti Neretvas, koga Neretvaske maškare. Poslije toga kratka sa istim nazivom župa Hagalović, odpjeva će dvije pjesme. Izvolite. Thank you.
Sag es, sag es, sag es.
Ja ne znam, u ovoj župi se događaju velike promjene od kad je došao novi župnik. U zadnjih 100 godina, ne. U povijesti ove župe bilo je svega skupa 16 svećenika iz ove župe. A u zadnjih 100 godina samo 3 svećenička zvanja. Velečasni Stipe Bječ u Australiju, zatim Don Rade Jerković, predratni katekreta u školi u Metkoviću, koji je poslije rata proganja uhapšen i mučki ubijen od udbe 1950. godine u Splitu. Župa Bagalović može biti ponosna na sve svoje svećenike, ali na Doradu Jerkovića posebno. Dozvolite mi da nastavim još malo sa čestitkama, kad ih puno ima. Pjevaj vječno. Biti Boga našega. Tako se izrazi jedan svećenik koji je pjesnički udren. Čestitka tebi i tvojim kolegama, Don Ivan Lendić, župnik u Zadvarju. Dragi mladomisliče, od danas neka tvoja svijeća s Božjeg oltara svijetli i tiho izgara za Boga i braću ljude, i neka to bude sva tvoja sreća. Srdačno čestita i toplo pozdravlja tvoj susjed, Don Mirko Karajić. Dragi mladomisliče, iskreno i srdačne čestitke za život. Veliki tvoj dan u životu, dan mlade Lise. Šalje vam i čestita sestra Zorana. Dragi moj Darko, nisam u mogućnosti biti fizički prisutan za tvoje mladomisličko slavlje, jer baš taj dan imam propovijed u jednoj župi za Svetu Anu. Sigurno je da ću biti u srcu s tobom blizu. Uz najsrdačniju čestitku tebi i tvojim roditeljima i najbližima, želim ti ustranost i radost na svećenčkom putu služenja. Uz svesrtan pozdrav, pater Karmeličanin, Zdenko Križić, koji je prije 10 godina u ovoj župi držao pučke misije. Evo jedne simpatične čestitke. Dragi moj Don Darko, bio sam ti cimer u sobi, sad sam ti cimer po ovom pisamcu, jer zbog zauzetosti ne mogu ti biti cimer po obiteljskom stolu. Jedni se hvale kolima bojnim, drugi konjima, treći kalašnikovima, a mi imenom Gospodina Boga našeg, neprijatelji našeg hrvatskog roda, hvale se tenkovima i zrakoplovima tipa Gale, ovo ja dodavam malo. A ti moj dodatno, hvali se živim Bogom koji tvoje ruke smiju drugima dijeliti. Veseli me što ti smije zavidjeti da si već postao jednim od svjetionika našem narodu, a još ćeš me više obradovati, bude li ti smio zavidjeti za tvoju, Bože daj, zdravlje i godljivost po kojem će se naš narod izbaviti iz ropstva
ročite dosadašnje šutnje kao i od bezazivnih prijatelji i neprijateljevi. Tvoj, Cimer, Pero, Turba. Lina, ovdje je put. Gospodine Zete. Također u svojim mislima odpojimo daleko, na jedan od udaljenih kontinenta u Australiju. Pročitajmo čestitku jedne obitelji. Poštovana obitelj Jerković, prigodom vašega i našega velikog dana, dana prve svete misle našeg date, neka bude na ponos tijelo i pandala Ličkoj župi, našoj Neretvanskoj krajini, kao i tijelo i nama kraljevoj Hrvatskoj i našemu i našoj Rimokatoličkoj crkvi. Prigodom toga velikog dana želimo vam ugodno i blagostojno veselje, da vas dragi Bog dugo dugo proživi, da nam tako vjerno služi svome hrvatskom narodu uz obilje lijepe želje, te nesmjerno Božje blagoslova. Želim vam obitelj Dragović, rođaci Jure Ante, teta Dinko i teta Marija iz Melbournea. Prepusti gospodinu putere svoje, u njega se uzdaj i on će sve voditi. Uz iskrene čestitke od srca želi Damir Pavasović. Od srca čestitam tebi roditeljima, bratu, sestri i cijeloj župi. Tebi Skule želim da budeš i kula i svjetljonik i tvrđava ljubavi Božje u ovim trudnim, tvornim vremenima. Svećenik Stanko Vrnoga. Tebi roditeljima cijeloj župi čestitam radovisničko slavlje, najboljim ženama i molitvama, da Bog uvijek s tobom bude. Svećenik Don Ante Škobaj. Poštovani prijatelji, da ja ne bih stalno govorio, a pretpostavljam da sam vam već polagano i dodijao, posebno nekima, pa da bi se izmijenili malo govornici, a ima ih jako puno koji bi željeli nešto reći i revnje da reknu, posebno neki, ja bih za sada recimo pozvao dvojicu da iziđu i da se obrate ovdje vama prisutnima. Zato bih zamolio predsjednika općine, našeg gradonačelnika, inženjera Ivu Margetu, da iziđe i da nam uputi svoju poruku. Dragi prijatelji i dragi Neretvani i gosti Neretve, koristim ovu priliku da u ime Skupštine općine Metković našem mladomisniku, njegovim roditeljima, njegovoj rodbini i prijateljima i našoj katoličkoj hrvatskoj crkvi da čestitam ovo mladomističko slavlje. A vas sve skupa nazočne pozdravljam. Ja neću puno govoriti, jer vjerovatno i ostali trebaju poneku riječ reći. Ono osobno što bi ja prenio našem mladomisniku, a obzirom da me malo do ljubav stravio, jer vidim da određene nadbiskupe stavlja na zadnje mjesto, na mjesto na prvo, da neke proglašava i nepismenima, ja se jasno šalim, on je to stvarno i dobronamjerno mislio. Zato bi ja ovom prilikom moju osobnu poruku našem mladomisniku prenio na sljedeći način. Ja ću je ilustrirati na jednom primjeru. Daleke 1961. godine kad sam bio dijete, moj rođak
je slavio svoju svetu, prvu svetu misu u Desnama. I jasno, bili su i ovakvi govori, iako je to bilo davno. Međutim, ono što sam ja zapamtio kod dijete, a puno ih je govorilo tako da se puno ne može ni zapamtiti, međutim, kažem, nešto sam posebno zapamtio. Kad je došao red na jednog svećenika, ustao se i rekao: dragi brate mladomisniče, budi to što jesi, odnosno budi pravi svećenik, i sjeo. Taj svećenik je i ovdje danas prisutan među nama. To je naš legendarni, i čudi me da ga niko nije ovdje spomenuo, Don Mijo Vrdoljak. Završio na sljedeći način. Ono što je daleke 1961. godine Don Mijo Vrdoljak rekao mojemu rođaku Don Nikoli Margeti, ja to sad samo prenosim, znači 30 godina kasnije, na 1991. godinu. A ono što bi ja osobno dodao, jer ovo sve što sam pričao bilo Don Mijino, ja želim puno zdravlja našem mladomisniku i želim mu da služi kao što su svi svećenici diljem naše domovine i vani naše domovine služili uvijek i bili su na usluzi i dobrobiti hrvatskom narodu. Hvala vam lijepa. Hvala gospodinu predsjedniku, inženjeru Ivi Margeti. Ja se bih ispričala što nisam Miju spomenuo, nekako malo ljubomore, znate, tako, eh? Ako je Mijo bio legenda, rodile se druge legende, eh? A sada bih zamolio predsjednika općinske vlade, gospodina Antu Krstičevića, da nam uputi također svoju poruku. Poštovani župljani Župe Bagalović i cijenjeni gosti, prije svega bih se zahvalio domaćinu i svima koji su nam priredili ovo slavlje, a zatim bi svim župljanima, cijeloj rodbini, a pa ponaosob roditeljima i našem mladomisniku u ime izvršnog vijeća Skupštine općine Metković i u svoje osobno ime čestitao mladomisničko slavlje. Posebno me raduje činjenica da je ovdje u svekoliki hrvatski put nazočna crkvena i svjetovna vlast zajedno. To jedinstvo je garant da će hrvatska država, odnosno hrvatski put, dakle cjelokupni hrvatski narod, i uspostaviti samostalnu i suverenu nezavisnu državu Hrvatsku. Dragi Darko, ja ti u svoje osobno ime želim sve najbolje u životu i da te na svom putu prati Bog i Blažena Djevica Marija, zastupnica naše župe. Isto tako,
neka gospodin Bog čuva i svekoliki hrvatski put. Ja bih ovom ovdje svekolikom narodu poručio sljedeće. Ako bude trebalo, branite združno svi skupa hrvatski dom. Hvala lijepo. Vatrenim na lijepim i toplim riječima, u ime mladomisnika svih vas, zahvaljujem predsjedniku općinske vlade, gospodinu pravniku Anci Krstičeviću. A sad bih pozvao naše mlade rokere da iziđu na... Hvala. Thank you.
Možem drugi se uvijeti kao drugi ljudi.
kad ponižili popu, nisu se skrivali da ih neko ne vidi i vozili jednom u drugom, kao što će za puta da imađani imaćani rade. To mi je puno drago, puno drago. Ja volim našega knjeza, dobro ga je, malo je bio protiv pape, ono bi imao upravo, jer je papa ono bi imao radine, a ono za druge. E, a ovo je baš njegovo bilo, nagova i ovaj dio, pa neka. I na ovoj se novace, mora biti da sam ja kriv, ime mu je domovo i neka. Kad će to biti u ovom odporanju, tamo, ne zna se, tamo ćemo biti. Bićemo na redu, neće. Moraju dogodine. A šta ću više govoriti? Vjerujte mi Bog. Ja zadovoljan sam to. Moram biti jednu ja ne predstavljam puno, ja bi se rođao čak imate koju više. Bili smo, nekad, djete si bio, kao da sam ga krstio, Boga je musliman krstio, sam bio krstio. Od toga ništa. A želim ti ono što je rekao ono, da budeš pravi pop. Koliko je, znate, ne može se to odjeliti, koliko je sebi, koliko je Bogu. Koliko je prosuta ka Bogu, koliko je sebi. Jele se, osebe se ništa u posebe. I zato bi želio da bude posebe se što veći Bogu u tom životu i da bude sredan na korist našem narodu, Crnoj Crkvi, na ponos sela i budeš svoji roditelja, svoji najbliži. Ovdje se mora na ovih sva goru radu i lijepo. Ma dobro, nije on bio veliki, ja za tebe veliki puno. A ja moram i Romića spomenuti, koji je sagradio našu crkvu, koji je veliki svećak. A moj Stipe Gjec, ja sam bio kod njega, ja nisam koliko radi na našemu, za Hrvatsku i za katoličansko, ja sam se divi. Eto, oni su neka te budu, bar u tomu primu, u tomu primjer, i da ga želim ti, da bude sretan tomu svećanu. Amen. Zašto? Što nema ono tipično svećeničke uštirkanosti i što je dozvolio da ne bude glumac, nego da bude svećenik koji ima veliko, debelo, drago, simpatično srce. Ovo je bio govor srca, vi ste ga sigurno osjetili. Kad se već kod govora, dozvolite li da pozovem doktora profesora Milu Vidovića, našeg susjeda, koji je ovdje neretvanim, dolazi susjedne župne, sada je profesor u Splitu. Danas mogu pozdraviti u ovom divnom skupu ne samo našeg nadomisnika, njegove roditelje i njegovu rodbinu, nego ovaj dragi zbor naroda Božjega, drage nam Neretve. Ovo Novomišićko slavlje dugo je čekano i hvala Bogu danas konačno dočekano. Župa Bajgalović konačno je dala svoj treći cvijet u ovom našem stoljeću. Ako samo prođemo uzduži poprijeko ovom župom i ako nešto uočimo,
što je vidljivo i nama svima drago. Onda ćemo lako doći do zaključka da Bagalović sa svojim stanovnicima, očevima i majkama one župe, dao je ovaj cvijet, a vjerujem da će ovakvih divnih plodova biti još više u budućnosti ove župe. Zbog čega i na temelju čega ja to govorim? Ako prođemo uzduž i poprijeko Bagalovića, što vidimo kada idemo našom magistralom uz Neretvu? Na turskoj kuli, simbol tuđinske moći i vlasti, diže se ponosni križ što ga naši očevi ugradiše ovdje prigodom 1900. godišnjice Isusovog rođenja. Ako prođemo poprijeko iz Vrgorca, u srcu Mornića, što nalazimo i što vidimo? Pređi naši s ponosom podigoše prigodom 1000. godišnjice Hrvatskog kraljevstva spomenik Hrvatskom prvom kralju Tomislavu. Drago mi je što na ta dva znamenja plješćete. U ta dva znamenja, u njihovom duhu, vi ste rođeni, vaša su djeca odgajana, u ta dva znamenja i njihovom značenju, odgajan si, dragi Darko, i ti. U tim znakovima odgajani su, i naši svećenici i do rade gospodine spominjani, ali i do Stipe danas živući u Dživanu u Australiju. U ta dva znaka do rade kao odlični svećenik i veliki rodoljub bio je mučen, a u ta dva znaka i njihovom duhu i danas živi, dragi kolega u Stipe, u dalekom Čirogu, i mogu se pohvaliti danas s njim i njegovim radom. Prošao sam mnoge naše hrvatske misije u inozemstvu, i po Europi, i po Australiji. Ali mogu vam, vjernici, nezvani moji dragi, danas odnosom istaknuti, da nigdje nisam naišao na tako rastivanu hrvatsku katoličku misiju kao što je to hrvatska katolička misija u dalekom Čilongu koju vodi naš Konstantin. I zato ste vi potomci tih i takvih očeva i peđa. Pa zato vjerujem da jer ovdje ste svi predstavnici kuća obitelja ove župe, da će još biti ovakvih divnih mladića, najljepših plodova i cvjetova, koje ćete vi, roditelji dragi, poklanjati i našoj crkvi i našem hrvatskom narodu. Zato se sa svima danas vama i radujem i ponosim i svima vama, Neretvanima i dragi, čestitam jer je ovo slavne današnje naše Darke i vaše sveopće slavne. I dragi roditeljima, prvoj u iluci, dragoj rodbini,
bratu, sestri, metki i sino ostalima da je nabrajam. Danas je ovo njihova posebna posela i njihova radost i zato zaslužuju našu posebnu čestitku, ali uz želju da uz ovog oca i ovu majku u budućnosti bude još malodnih očeva i još malodnih majki koji će nas i u budućnosti darivati ovim najljepšim planovima koje jedan narod može darovati i samom sebi i svome Bogu. Zato sretno i čestitam roditeljima i dragi, nek vam ovaj dan bude blagoslov za sve vaše žrtve, sve vaše odricanja i za vaš trud. Neka Bog blagoslovi vaše žrtve, a u isto vrijeme i moja čestitka konačno našem dragom nadomjesniku Darku. Zašto sam spomenio križ na ovoj kuli i onaj dragi spomenik kad i nema ni jedno mjesto i nema župa u našoj Neretvi, onaj spomenik u Malićima. Da u tom je znaku on rođen, u tom znaku treba se odvijati i njegovo svećeničko djelovanje. Da on bude na braniku i vjere, ali isto tako, jer jednako je važno, i na braniku naše hrvatske nacije. Danas se nakon Darko upisao u zbor narodne garde. Vidio sam ovdje na početku, imamo i mi uniformirani gardista i dragi momaka koji danas daju velikodušno svoje živote za slobodu lijepe naše domovine. Naše drage gardiste, nego u jednu drugu gardu, to je garda naših dragih divnih svećenika koji su prošle za 10 godina stali na braniku naše katoličke mjere i naše hrvatske nacije. I dok su naši svećenici propovjedali i branili vjeru, pa vi svi znate dobro da su oni u isto vrijeme branili i čuvali našu hrvatsku svijest, branili i čuvali i našu hrvatsku naciju. I zato je danas tako divno svoje i križ i nacija. Oni se isprepleću već 13 stoljeća. Križ i hrvatska nacija žive zajedno. Ali znamo dobro, kao kršćanski vjernici, da križ nije sam sebi cilj i crta. Preko križa i iza križa dolazi Uskrs i zato vjerujemo da će ovaj današnji križ najpojina prikovana da se vraga Hrvatska doživjeti svoj Uskrs i biti smrtna, da će ona biti naša draga, lijepa, slobodna i jedina domovina Hrvatska. U teren i takve ideale naše vjere i naše nacije. I zato danas na tvoje drago i drago, ogromno mišljeno slavlje, ja ti kao tvoj,
stariji brat i kolega, želim da u simbolima tvoje župe, u simbolima župe Bogalović i ovog križa na Kuli i onog znaka Tomislava u našim momićima živiš i radiš na ponos i radost sebi, na ponos i radost svojim dragim roditeljima i rodbini. Radost, dragoj Kuli, na ponos i radost cijeloj župi Bogalović, na ponos i radost našoj dragoj Neleci, da bude sve na slavu i naše vjere i crkve katoličke, ali u isto vrijeme i naše drage, neuništene hrvatske nacije, drage nam Hrvati.